Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdvojeno. U vremenu došašća pozvani smo na dublji odnos s Bogom, ali smo pozvani činiti dobra djela. O tome gdje možemo pomoći, kako dati onaj jedan mali dio sebe, govorimo u večerašnjoj emisiji. Tako ćemo se telefonski čuti sa sestrom Veronikom Milom Popić, predsjednicom udruge De Paul Hrvatska. Biće s nama u studiju fra Vladimir Vidović, voditelj pučke kuhinje na Zagrebačkom Svetom Duhu, no prije njih meni je drago što u studiju mogu pozdraviti Ivana Solda. Gospodine Soldo, dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Dobro večer, hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. Gospodin Soldo, predsjednik humanitarne udruge Fra Mladen Hrkać. Kada se ime vaše udruge upiše na Google, kada uđemo na stranicu, naiđemo na citat "Što god učiniste odjednom od moje najmanje braće, meni ste učinili". Pa evo, je li to vaš cilj vaše udruge, vaša vizija, dakle činiti, pomagati onim najpotrebitijima? Činiti dobro, pomoći čovjeku u potrebi, to je naša vodilja i ono što je nas pokrenulo prvoga dana i što nas pokreće cijelo ovo vrijeme. Pomoći čovjeku u potrebi je nešto najviše što možete učiniti. Najmanje od njih pomoći je isto kao da ste pomogli samom Isusu i to je ono što nas cijelo vrijeme drži, motivira, vodi i daje nam snagu da se ne umorimo, da ustrajemo činiti dobro svaki dan. Često sam s vama razgovarao, često sam bio u udruzi u vašim prostorijama, radili smo i neke terene, predstavljali projekte koje ste vi zapravo radili, no evo idemo za one gledatelji koji možda ne znaju čime se konkretno udruga bavi. Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkać pomaže osobama koje dolaze u Zagreb na liječenje iz svih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine. To je praktična pomoć koja se ogleda u osiguranju smještaja, prehrane, higijenskih potrepština, pomoći pri nastavku školovanja za djecu školskih dobi. Osiguravamo prijevoz za oboljele osobe od naših smještajnih kapaciteta do bolnica i pomažemo oboljelim osobama koje svoje liječenje moraju nastaviti dalje u inozemstvu. Djelujemo u 7 smještajnih kapaciteta, možemo istovremeno primiti 18 obitelji ili 65 osoba pojedinačno. Svi stanovi su opremljeni svim potrebnim za smještaj osoba, bilo kratkoročni, bilo dugoročni. 2 smještajna kapaciteta su prilagođena osobama sa invaliditetom. 1 smještajni kapacitet imamo za strogu izolaciju, evo što je u ovo doba COVID-a se pokazalo kao nužnim. Osim u Zagrebu, djelujete i u Širokom Brijegu, ako se ne varam. Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkać ima svoja predstavništva u Širokom Brijegu, u Bosni i Hercegovini i u Bernu u Švicarskoj. Imamo partnerski ugovor sa zakladom St. Davis Lee Foundation u Sjedinjenim Američkim Državama i to nam daje jednu jedinstvenost i širinu da možemo djelovati van granica Hrvatske. Velika većina naših donatora je upravo potaknula nas da otvorimo ta predstavništva, ali i korisnici koji dolaze iz tih krajeva. Negdje otprilike nam je podijeljen broj korisnika koji dolaze iz Bosne i Hercegovine i iz Hrvatske. Da. Kakve su potrebe ljudi koji dolaze tražiti pomoć? Pa recimo mi smo 2019. godinu završili stvarno sa ogromnom potrebnom, to jest ogromnim rezultatima. Više od 2000 osoba je prošlo kroz naše smještajne kapacitete. Ove godine je to nešto manje, ali istovremeno je situacija ista kao i svih godina do sada. Naši kapaciteti su stalno puni, potreba je puno više nego što su naše mogućnosti da iziđemo u susret ljudima. Nažalost, i zbog potresa i korone, neke druge organizacije koje su također pružale podršku na način na koji to činimo i mi su morale svoje djelovanje ili smanjiti ili obustaviti, tako da je još veći pritisak samih korisnika koji, nažalost, evo i u ovo vrijeme su tu i trebaju našu pomoć. Da, dogodi li se nekada ljudima morate reći ne može? Pa naravno da se dogodi. Mi imamo listu čekanja, pokušavamo te ljude usmjeriti na neka alternativna rješenja da se snađu negdje dan, 2, 5
dok se neki od naših smještajnih kapaciteta ne oslobodi. Tada ih povratno zovemo, vidimo jesu li još uvijek u potrebi, jesu li još uvijek u Zagrebu, trebaju li našu podršku i mnogi od njih presele tada kod nas i nastavljaju boravak kod nas sve do kraja svoga liječenja. Sad ja ću reći, možda jedan od rješenja kako još više ljudi pomoći je da se više ljudi uključi u rad humanitarne udruge, osim volontera, naravno i donatora. Evo, rekao sam volonteri, dakle, dosta ljudi dolazi volontirati u humanitarnu udrugu. Rekao bih da je to jedno pravo bogatstvo. Pa to je naša snaga, to je ono što naša pokretačka ta snaga, nešto što nas čini drugačijim od drugih jer ljudi dolaze stvarno iskreno srcem, daju se u onome u čemu su najbolji ili u onome što je naša trenutna potreba. Na stotine volontera su nam svakodnevno na raspolaganju. Više od 1000 volontera je u našem dosadašnjem radu bilo uključeno u sve naše aktivnosti. Mi također već 3 godine za redom imamo i lokalni volonterski centar, okupljamo i organizatore volontiranja, druge organizacije koje preko nas mogu iskazati svoje potrebe za volonterima i evo sretni smo što možemo na taj način okupiti tu i mladost i radost i dobrotu da te ljude koji žele pomoći usmjerimo ka onima koji tu pomoći trebaju. Da, vi ste pravo mjesto u biti gdje ljudi koji žele pomoći mogu se javiti kako bi svoje talente, svoje ono što imaju, tu želju, taj mali dio sebe kojeg sam ja spomenuo u najavi mogu uložiti da bi pomogli ljudima u potrebi. Organizirate razne projekte, provodite razne akcije. Zbog čega sam vas zvao jest da predstavimo jednu, rekao bih, adventsku akciju, osim i drugih projekata. Naravno, vi ćete sada uoči blagdana Svetog Nikole darivati djecu koja se nalaze na liječenju u Zagrebu. O čemu se radi? Evo, već tradicionalno svaku godinu u doba Adventa za Svetog Nikolu darivamo svu djecu u svim zagrebačkim bolnicama koji se nalaze na liječenju. Danas smo upravo bili u KBC-u Zagreb. Donijeli smo darove za svu djecu zbog epidemioloških mjera. Nismo bili u mogućnosti podijeliti te darove, međutim medicinsko osoblje će te iste darove dezinficirati, pripremiti i liječnici će u nedjelju podijeliti te darove djeci zajedno sa ostalim medicinskim osobljem. Osim samih darova koje smo danas donijeli u KBC Zagreb, donijeli smo i 4 električna automobila, male dječje električne automobile, dar obitelji Zorović i obitelji Škrobo iz tvrtke AMD Promet. Ti autići će poslužiti KBC u Zagreb za pedijatrijske odjele. Djeca će njima veselo sa pjesmom i radosno ići na operaciju u operacijske sale iz svojih soba, nešto jedinstveno, nešto prekrasno i nadamo se da će dječji plać i brigu zamijeniti radost i veselje prilikom odlaska na tretmane i operacije. Moram vas prije nego što spomenem djecu, moram vas upitati, nekako mi ovo jedinstveno zvuči, nisam čuo da je netko još nešto slično napravio. Što vam kažu djelatnici bolnica? Pa imamo stvarno odličnu suradnju sa svim bolnicama u gradu Zagrebu, sa svim medicinskim osobljem i na našu inicijativu, na spomen ove jedne ideje, glavna sestra KBC-a Zagreb, gospođa Ljubas je bila oduševljena, sa radošću je prihvatila tu ideju. U tren oka smo dogovorili suradnju, potaknuli donatore da se priključe i da vlastitim sredstvima nabave te automobile i evo uskoro će pjesma i radost odzvanjati bolničkim hodnicima. Evo, kakve su reakcije djece? Kako vi reagirate kada njih vidite? Djeca su čista nevina. Njihov osmijeh i njihov hvala i njihova radost je nešto najviše što možete kao čovjek dobiti. Kad vidite da ste tu suzu i taj plač zamijenili s tim osmijehom, to je najveća nagrada koju možete dobiti. Evo, ja pozivam stvarno sve one koji žele osjetiti tu radost i to zadovoljstvo da nam se jave, da nam se priključe i kroz volontiranje, kroz sudjelovanje u provedbi naših aktivnosti spoznaju taj doživljaj.
Ako se ne varam, humanitarna udruga Fra Mladen Hrkać osnovana je u Zagrebačkoj Dubravi, je li tako? Je, humanitarna udruga Fra Mladen Hrkać je 2012. godine osnovana u samostanu Hercegovačke Franjevačke provincije i naše ime nosimo od pokojnog Fra Mladena Hrkaća, člana Hercegovačke Franjevačke provincije, i od prvoga dana naša udruga je stavila u statut da sva imovina koju udruga stekne u slučaju gašenja udruge prelazi u vlasništvo samostana Hercegovačke Franjevačke provincije u Dubravi. Da. Pitam to zato što se na fotografijama koje smo gledali, a i često kada dođem u udrugu vidim Franjevce, mlade bogoslove Hercegovačke. Bez njih nekako to ne ide, ja ću to tako reći. Oni su sastavni dio nas, to jest mi smo sastavni dio njih. Aktivno su uključeni u sve naše aktivnosti. Svaki utorak dolaze u naše smještajne kapacitete moliti krunicu zajedno sa našim korisnicima. Uvijek su na raspolaganju ukoliko je potrebno obaviti individualni razgovor sa nekim od korisnika, ispovjed, priče, bolesničko pomazanje ili bilo šta drugo. I naravno bogoslovi su tu da uljepšaju i sve ove aktivnosti koje imamo, od podjele darova u bolnicama do naših koncerata ili bilo kojih drugih događaja, i radosni smo i sretni što su uvijek tu na raspolaganju i što su prepoznatljiv dio nas, to je što je taj habit izvorno ono što nas krasi. Da, to je jedan dio identiteta udruge. Da. Kažem, evo, Franjevci su tu, volonteri su tu, mnogi od njih posjećuju bolnice. Dok nije bilo ovih epidemioloških mjera, to se moglo češće raditi. Sad je malo situacija drugačija. No evo, trebate li još ljudi koji će spremno i odvažno ići donositi djeci onaj osmijeh koji im je potreban? Uvijek je potreban čovjek, volonter koji želi dati sebe. Nađemo načina uvijek kako to može napraviti, na koji način. Danas i u doba moderne tehnologije je to uvijek moguće i virtualnim putem. Imali smo i nedavno aktivnosti koje su tako provedene gdje smo mogli direktno doći do samih oboljelih, a da nismo kročili preko bolničkog praga. Postigli smo efekat, djecu smo raspoložili i unijeli radost u njihove bolničke sobe. Pričali smo malo i tu prije emisije, potres, korona, sve nam je to bilo izazovno, ali ja ću reći da je to za vas u udruzi posebno bilo izazovno razdoblje. Kako ste se prilagodili, kolike su potrebe ljudi tada bile, zašto su vas ljudi molili, kako ste se snašli tu? Mi smo u trenutku potresa imali 14 obitelji smještene u naših 7 smještajnih kapaciteta. Dobili smo naputak od Ministarstva demografije, obitelji, mladih i socijalne politike u čijem sklopu i djelujemo, da moramo osigurati uvjete za korisnike koji su smješteni kod nas na način da jedna obitelj bude smještena u jednom smještajnom kapacitetu. Obzirom da smo imali 14 obitelji, a 7 kapaciteta, to nije bilo moguće i bili smo dovedeni maltene do zida da moramo sve obitelji poslati kući jer je teško bilo odvojiti koga ćete ostaviti, koga nećete, a niste imali uvjete za nastavak rada i djelovanja. Uz razgovor sa mojim suradnicima odlučili smo uputiti apel javnosti za potrebu za dodatnim smještajnim kapacitetima. U roku od 10 sati smo dobili 7 smještajnih kapaciteta. Obustavili smo akciju, zahvalili se svima na pomoći i već sutradan svi korisnici su bili razmješteni po tim stanovima, osigurali smo potrebne uvjete i nastavili nesmetano djelovati. Evo, iskoristit ću i ovu priliku da se zahvalim tim ljudima, da ne nabrajam nikoga pojedinačno, oni će se prepoznati. Hvala vam što ste nam izišli u susret tada, što ste omogućili da nastavimo naš rad i djelovanje i da i dalje nesmetano pomažemo ljudima koji su u potrebi. Osim te situacije proširili smo naše djelovanje, dostavljali smo i drugim oboljelim na adrese potrepštine, dostavljali smo lijekove osobama koje nisu mogli doći u KBC Rebro ili u drugu bolnicu po te iste lijekove. Omogućili smo na taj način da se njihovo liječenje i dalje nastavi i evo, ta nesretna
situacija sa koronom i sa potresom je opet iz nas izvukla ono najbolje i odgovorili smo i na te izazove. Da, ali i pokazala je tu našu ljudskost koju imamo u sebi. Evo sad, ja ću vas pitati što nam to govori. Ja sam na početku rekao da je dovoljno uložiti onaj jedan mali dio sebe kako bi svom bratu, svom bližnjemu pomogli. Pa evo, kako možemo onda i ostale potaknuti da barem sličan neki poduhvat naprave? Pa evo ja ću vam na jednom praktičnom, plastičnom primjeru reći. Danas smo donijeli 160 darova za svu djecu u KBC Zagreb. Kroz tjedan dana ćemo i ostale bolnice obići. Više od 500 darova će doći svakom djetetu koje je u bolnici. Ti darovi su kupljeni nekim novcem. Taj novac je došao od strane donatora. Te darove je neko spakirao, ukrasio, uljepšao, čestitke napravio i slično. Znači to je sve dio naših volontera i donatora. Mi smo samo ti koji provodimo te njihova dobra djela u ovo jedno krajnje djelo. Ništa od ovoga ne bi moglo se realizirati da nije bilo i volontera i donatora. Mi sami to ne bi mogli napraviti. Mi smo otvoreni za svakog čovjeka koji na bilo koji način želi pomoći. Nije novac uvijek nužan i bitan. Nekada je pomoć puno veća kroz taj osobni angažman. Od toga da u 5 ujutro treba otići na kolodvor pod nekoga ko dolazi se tu liječiti na dugotrajno liječenje, čovjek koji je izgubljen i ne zna gdje da okrene kad iziđe iz autobusa lijevo ili desno, pa do situacije da nekoga trebate ošišati. Imamo puno frizerka koji nam dolaze u stanove i korisnike uljepšavaju. To je riječ o nečemu što je stvarno veliko i ogromno. Za te ljude oni ne mogu otići maltene da se istuširaju. Jer non stop moraju brinuti o članovima svoje obitelji. I onda kad im priuštite to da mogu posvetiti barem pola sata za sebe, to je nešto što njima izmami suze, ali ostane urezano u njihova srca i do kraja života se sjećaju toga. Da, možda nismo ni svjesni da je zapravo ono malo nas drugome puno znači. Evo vi dosta govorite o tome što radite. Ja ću samo ovdje nadodati jedan veliki plus što je se meni svidio kod vaše udruge. Kažem, kad sam par puta dolazio kod vas, bila je jedna večer molitve Svete Krunice, što je mene posebno dojmilo. Dakle, osim rada, tu je i molitva na kojoj opet sve nekako počiva, pa da to Bog dalje voli. To sam baš htio naglasiti u emisiji. Što se tiče ostalih akcija, ostalih projekata, evo, znam da provodite i ukrasimo božićno drvce dobrotom. Ako se ne varam, akcija se održava u Širokom Brijegu u Hercegovini. Da, evo, od osnutka naše udruge, od osnutka predstavništva udruge u Širokom Brijegu 2012. godine provodimo tu akciju Ukrasimo božićno drvce dobrotom. Naši volonteri u Bosni i Hercegovini dolaze u prostorije udruge koje se nalaze u Širokom Brijegu i izrađuju božićni nakit. Taj nakit dolazi do naših prijatelja, donatora, koji kupovinom toga nakita opet osiguravaju sredstva potrebna za naš rad i provedbu aktivnosti, a sam pogled na svoje božićno drvce i na nakit koji su izradili volonteri ispunjava svaki dom i to je ono što nas čini ovakvim što jesmo, da smo prisutni u svakome domu i da su za nas svi isti bez obzira jesu li nam korisnici, donatori, volonteri, prijatelji, simpatizeri ili će to tek postati. Još jedan projekt koji ste proveli koji je na razini Europske unije, Most solidarnosti. Što on konkretno znači? Kakav je to most? Jedan stvarno izuzetan projekt na kojeg smo ponosni kroz suradnju sa Europskim snagama solidarnosti u okviru Agencije za mobilnost u Republici Hrvatskoj. Provodimo projekt Most solidarnosti. Radi se o volonterskom projektu koji okuplja mlade od 18 do 30 godina iz svih zemalja Europske unije i pridruženih zemalja, među kojima je i Bosna i Hercegovina. Naš projekt Most solidarnosti je sačinjen od 4 volonterska tima koji nam dolaze iz Njemačke, Italije, Austrije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Prvi volonterski tim je bio iz Njemačke i Bosne i Hercegovine.
Uspješno su odrađene sve aktivnosti. Istaknuli bi svakako s ponosom da smo mi prva organizacija koja je u doba COVID-a provodila jedan ovakav projekt i da smo prva organizacija koja je provodila takav projekt hibridno. Dio volontera su ostali u svojim domovima u Njemačkoj, dok je dio volontera iz Bosne i Hercegovine došao ovdje u Zagreb i provodio svoje aktivnosti. I kakva su njihova iskustva, kakve su reakcije bile? Pa odlične. Odlične. Postavili su stvarno visoke standarde ostalim volonterskim timovima koji će doći, nas oduševili sa svojim aktivnostima, sa uracima koje su napravili. Imali su i konferenciju i obilježavanje Međunarodnog dana borbe protiv siromaštva. Stvarno sa vrhunskim rezultatima smo uspješno proveli ovaj projekt i evo nadamo se da će i ostali volonterski timovi koji će doći u sljedećim periodima biti na toj istoj razini. Da. Ono što mi je ostalo onako pamtljivo, o čemu smo jedan put pričali kad smo se sreli u Zagrebu, rekli ste mi da ćete raditi jedan projekt sa hrvatskim braniteljima. Sad bih htio da mi malo više o njemu kažete. Rebrand HR je naziv projekta kojeg provodimo u sklopu Europskog socijalnog fonda. Radi se o podršci hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji. Partneri na tome pozivu su nam zajednica županijskih organizacija HVIDRA Republike Hrvatske i Savez udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja. Iskoristit ću ovu priliku da pozovem sve hrvatske branitelje da nam se jave. Kroz ovaj projekt im možemo pomoći kroz Na koji konkretno način? Kroz individualnu i grupnu psihosocijalnu podršku sa pomoći u kući. Imamo gerontodomaćicu koja može doći u njihove domove, pomoći im u spravljanju jela, čišćenju prostora, odlasku u trgovinu, u dućan, kod liječnika, bilo gdje u zadovoljavanju njihovih potreba. Možemo ih prevesti na bilo koju lokaciju, bilo kod liječnika, bilo u neku instituciju, ustanovu, na groblje, na obilježavanje određenih obljetnica, bilo gdje da imaju potrebu. Također kroz ovaj projekt imamo i socijalnog radnika koji im može pomoći u ostvarivanju njihovih prava i liječnika, nutricionista, stvarno širok spektar baš sam to htio usluga. Recimo našim braniteljima zbog svih posljedica koje naravno oni osjećaju, jesu li potrebni psiholozi vam možda ili neko sličnih struka? Pa širok je spektar. Ja bi se usudio reći da je svakom hrvatskom branitelju pomoć potrebna. Naravno, često ja sam sam hrvatski branitelj, ali će svako od nas reći da nam nije potrebna pomoć. Međutim, i kroz provedbu ovoga projekta sam i osobno uvidio da je dobro razgovarati, da je potrebno imati nekoga pored sebe, povjeriti mu se, reći što te muči, što te tišti kako bi netko imao priliku da ti pomogne. Svakako ova druga podrška je bitna, ona je praktična i svakodnevna od prijevoza, pomoći u kući i ostalo, ali svakako je naglasak na ovoj psihosocijalnoj podršci. I evo još jednom poziv svim hrvatskim braniteljima i hrvatskim ratnim vojnim invalidima da nam se jave. Rado ćemo im pomoći ukoliko smo u mogućnosti. Dobro, Ivane, ovdje ćemo sada stati jer na telefonskoj vezi imamo sestru Veroniku Milu Popić koja je predsjednica udruge DPaul Hrvatska. Ona ovoga adventa organizira jednu jako zanimljivu akciju Beskućnik na jednu noć. Sestro Veronika, jeste li na vezi? Čujemo li se o kakvoj se akciji radi? Čujemo se, hvaljeni su si Marija. Pozdrav vama, svim slušateljima, gledateljima. Evo, recite nam, beskućnik na jednu noć. Kako može netko postati beskućnik na jednu noć? Kakva je to akcija? Ova akcija ima kao cilj povećati svijest javnosti o problemu beskućništva, koje je realnost osobito u velikim gradovima, ali sigurno ne zaobilazi i manje sredine. Kad smo naveli ovaj naslov, znači beskućnik na jednu noć, željeli smo da oni koji se žele uključiti u ovu akciju osjete bar na jednu noć, odnosno te jedne noći, ono što beskućnici osjećaju sve svoje duge noći koje su vrlo nesigurne i na neki način vežu se jedna po jedna, a svaka od njih nosi svoju jednu težinu.
Ova akcija se veže uz društvene mreže, uz Facebook, uz Instagram s jedne strane. S druge strane veže se i uz mogućnost doniranja, sudjelovanja u događajima koji se događaju u Hrvatskoj i na jednom događaju koji je sutra navečer. To je Jedna noć pod zvijezdama, to se drugi put organizira. Prošle godine smo imali u centru grada Rijeke, znači kada smo na skupina u biti 40 osoba na različitih lokacijama proveli jednu noć na otvorenom da bismo time iskusili sami ono što, kako sam malo prije rekla, što je našim beskućnicima realnost. Koliko su se ljudi odazvali? Pa odazivaju se, ja vidim to na različite načine, baš kako sam rekla, sukladno ovim novonastalim okolnostima. Grupice su svakako manje i drugačije organizacija, ali vidimo da je odaziv na događaje same velik, znači onako kako bismo željeli da bude i da će se događaj održati, a isto tako uključivanje osoba koje žele donirati isto tako je baš znatno i baš jedna velika zahvala svim našim dobročiniteljima koji su se baš brzo i promptno odlučili darovati nama sredstva da koje ćemo mi dalje proslijediti za dobrobit naših beskućnika koje se okupljaju u dnevnom centru Kuća utočišta, ali i na ulicama koje mi redovito obilazimo. Dakle, ako netko ne želi provesti jednu noć na otvorenom, može jednostavno napraviti neku uplatu koja će ljudima u potrebi dobro doći. Tako je, može isto tako ako mu ili joj odgovara takav izazov na društvenim mrežama, može provesti tu jednu noć izvan vlastitog kreveta, podijeliti s nama, sa svima nama, fotografiju, svoje iskustvo i donirati, ali isto tako i nominirati tih prijatelja koji bi mogli učiniti to isto i tako proširiti ovu akciju na naš grad. Što to znači onim ljudima koji nemaju vlastiti krov nad glavom? Što njima znači onih naših 5, 10 ili 100 kuna koje mi odvojimo od sebe u ove svrhe? Pa to piše baš na onoj našoj na promotivnom materijalu, odnosno onom tekstu. U biti malo kuna znači puno za one osobe kojima se te kune, naravno putem usluga, pružaju. Puno manje treba da bi se osoba cjelovito zbrinula i da bi dobila te usluge koje njoj ili njemu treba. Tako da evo, to je taj jedan način na koji na mali način, ako se svi zajedno ujedinimo, možemo puno više učiniti u tom jednom djelotvornijem i cjelovitijem pristupu čovjeku. Da. Što se tiče informacija o ovom projektu, ljudi mogu pronaći na vašim stranicama na Facebooku, je li tako? Tako je, na Facebook stranici DPOL Hrvatske. Dobro, i evo, za kraj nam samo recite u adventu na što smo posebno pozvani. Ja sam rekao na dublji odnos s Bogom, na pomaganje drugima, kako sve to ostvariti? Pa poučiti svojim dijelima, svojim blizinom da čovjek nije sam, da oni koji nas susreću, da nisu sami na svom životnom putu i na koncu Bog se rodio da bi nam upravo to i pokazao. Sestro Veronika, puno vam hvala na gostovanju u emisiji Izdvojeno. Hvala vama. Evo, čuli smo sestru Veroniku koja je pokrenula jednu zaista jedinstvenu akciju. Ne znam koliko će se ljudi odlučiti provesti noć na otvorenom, no barem se nadam da će odlučiti darovati jedan dio sebe ili kroz novac ili kroz volonterski rad. A oni koji u vašoj udruzi žele postati volonteri, kako to mogu postati? Jednostavno, evo, putem društvenih mreža, pozivom na naše brojeve telefona, e-mailom, na bilo koji način dovoljno je da u pretraživač upišete naše ime, Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkać, i izbacit će vam sve naše kontakte. Na bilo koji način nas kontaktirajte. Rado ćemo vam proslijediti informacije kako, na koji način možete postati naši volonteri, kako se možete uključiti u naš rad i djelovanje. Ako mogu, ja bi se samo osvrnuo na ovu akciju i sestru Veroniku bi upoznao također i sa našim djelovanjem u području beskućništva. Provodimo projekt koji ima za cilj podršku upravo toj skupini korisnika, beskućnicima i osobama u riziku od siromaštva. Ukoliko, evo, i za sestru Veroniku i za sve druge vaše gledatelje, ukoliko poznajete nekoga od beskućnika da ide u bolnicu ili da se nalazi u bolnici na liječenju, možemo mu osigurati paket pomoći koji sadrži ručnike, pidžamu, higijenske potrepštine, sve ono što je potrebno za boravak u bolnici. Evo, slobodno nek nam se jave bilo pojedinci, bilo organizacije poput udruge DPOL.
Evo, sa ovim pozivom ćemo i završiti naš razgovor. Gospodine Ivan, puno vam hvala na gostovanju u emisiji Izdvojeno. Hvala vama na pozivu i još jedan put pozdravljam sve gledatelje. Poštovani gledatelji, slijedi kratka glazbena pauza i natrag smo u studiju. Nakon gospodina Ivana Solda, sa mnom u studiju je fra Vladimir Vidović, voditelj pučke kuhinje na Zagrebačkom Svetom Duhu. Fra Vladimire, dobrodošli. I svi Marija, lijep pozdrav vama i svim gledateljima. Navijeke. Sudjelovali ste do sadašnjih godina na Zagrebačkom adventu. Bila je ona kućica kod fratara, mi smo dolazili snimiti, mi smo dolazili probati samostanske delicije. Ove godine je zbog koronavirusa situacija nešto drugačija. Pitao sam vas, fra Vladimire, šta spremate ove godine? Vi ste mi rekli drive-in kućica. Ja sam rekao, ne postoji originalnija ideja od vaše. Kako je došlo do toga? Pa evo, kao što je 2018. godine bilo šokantno pomalo naš pojavak na samoj manifestaciji Advent u Zagrebu. Dakle, ja tu razlikujem odmah za gledatelje Auto televizije jako dobro kao svećenik i redovnik razlikujem Advent kao liturgijsko vrijeme priprave za Svetkovinu Božića od onog Adventa u Zagrebu koji se evo naziva pa obuhvaća i božićno vrijeme u strogo liturgijskom smislu. Kada smo se pojavili te već sad daleke 2018. godine, to je tada bilo pomalo šokantno i iznenađujuće za mnoge. Za mene kao osobu pred koji je ponuđeno sa strane turističke zajednice grada Zagreba mogućnost sudjelovanja na jednoj takvoj manifestaciji bilo je iznenađujuće. I sam sam sebe pitao što bi fratri mogli raditi na takvom jednom, pod navodnim znacima, svjetovnom događaju. I tada, malo pomalo, zajedno sa svojim prijateljima, zajedno sa svojom subraćom, ipak smo se odlučili prihvatiti tu ponudu jer smo smatrali i držali smo kako i u
ovome vremenu, odnosno konkretnim okolnostima, u jednoj manifestaciji koja je zadana, koja ima svoje okvire, kada nam je ponuđeno mjesto biti tamo, možemo učiniti to mjesto malo boljim mjestom nego što smo možda naviknuti gledati ili doživjeti. Tako da smo Advent na Zrinjevcu u sklopu Adventa u Zagrebu oplemenili kućicom kod vratara. I sve na toj kućici i blještavilo recimo i sjaj tih različitih svjećica koje su okruživale, naša kućica je sjajila drugačijim sjajem. Sjajila je sjajem jer je sve što se događalo na toj kućici znakovitoga naziva kod vratara bilo usmjereno prema drugome. Usmjereno prema čovjeku u potrebi, usmjereno prema onome koji je tu najpotrebitiji. A ovdje konkretno smo imali pred sobom korisnike, one redovite korisnike pučke kuhinje koji neumorno iz dana u dan i tako već dobrih 25 godina stoje ispred pučke kuhinje na Zagrebačkom Svetom Duhu i strpljivo čekaju svoj topli obrok. To je bila motivacija, to je bilo dakle, taj nekakav početak te daleke 2018. godine. Pa smo to ponovili 2019. godine i sad je logično bilo što ćemo učiniti 2020. No, koronavirus nije pobrkalo planove samo nama, nego i mnogima i drugima. Cijeli život nam se doslovce okrenuo na glavačke, tako da i ta manifestacija u dobroj mjeri izmijenjena, odnosno nije više na ovakav način kakav smo mi naviknuli doživjeti i gledati, tako da u tom smislu mi nismo bili prisutni i imali mogućnost više biti prisutni na Zrinjevcu. Onda smo razmišljali, budući da se naš red za pučku kuhinju nije smanjio, da potrebe i dalje postoje. I one su i veće. I veće, tako u ovome trenutku. Onda smo malo popet promišljajući, moleći, razmišljajući što i kako učiniti, osmislili način i model drive-in adventske kućice. I kakav je sada red na drive-in kućici? Je li prometno? Žale li se susjedi? Dakle, vrlo dostojanstveno, vrlo mirno. Mi smo počeli s radom u utorak, opet znakovit dan Svetog Antuna. Naša pučka kuhinja je stavljena pod zaštitu Svetog Antuna Padovanskog i taj dan smo htjeli zapravo i započeti našu način rada u ovome modelu, kako smo zamislili, drive-in. Nisam smislio bolji hrvatski naziv, pa evo ako neko se javi od gledatelja, ja ću biti zahvalan. Htio sam imati jednu originalnu hrvatsku riječ, ali evo nisam je uspio pronaći, pa je ostao taj anglizam drive-in. Dobro, neće niko uzeti za zlo. Neće uzeti niko, nadam se, previše za zlo. Dakle, način je takav da ljudi dolaze svojim osobnim automobilima, poprilično je prostor parking. Onda imaju opciju A. Dakle, direktno iz svog automobila naručiti hranu i dobiti, bit će usluženi i odmah se okrenuti i nastaviti dalje svojim putem. Ili opciju B, parkirati na parkiralištu, izaći iz automobila, doći do naših volontera i po tome također biti posluženi i otići dalje. Da, ono što moramo istaknuti na početku, što smo rekli već i prije, ljudi mogu doći, ali naravno poštuju se sve moguće epidemiološke mjere. Tako je. Dakle, to je važno naglasiti. I sada bih to malo i proširio ovdje odgovor. Od samih početaka epidemije naša pučka kuhinja je poštivala sve moguće mjere. Dakle, zaista sve, apsolutno sve mjere. Evo, ispričavam se. Nema veze. Vi ste sada došli gore sa kućice, rekli ste mi u žurbi ste, hladno i vanka, ljudi dolaze. Tako je, da. Ja sam doslovce došao ispred kućice. Dakle, poštujemo sve mjere koje su nam propisane za djelovanje pučke kuhinje i nismo mogli osigurati našim korisnicima siguran boravak u kućici. Nego mi hranu od 15. ožujka dijelimo vani, na otvorenom. Kako je sad hladnoća, kako je zima, godišnje doba kada baš i nije zgodno biti cijelo vrijeme vani, mi našu podjelu redovitu stavili smo upravo u tu kućicu. Tako da je nama ona u pogonu non stop, mogli bismo reći. Imamo jedinu pauzu preko noći. A što se nađe na meniju? Kakve su delicije? Pa ovako, te naše delicije, odnosno cjelokupni taj adventski meni koji smo imali na 2 godine prije toga, malo smo ga modificirali. Iz jednostavnog razloga što se sada sve pakira. Tako da ljudi dolaze, nema zadržavanja, nema okupljanja dakle, u prostoru ispred kućice, nego je sve usmjereno na prolaz
takva su evo pravila. Bilo bi puno ljepše malo se i zadržati jer ambijent je jako lijep. Pogotovo taj zagrebački svetoduški malo i brežuljak, pa onako ima i laganog i vjetrića. S jedne strane je da je hladno, ali ima to svoje čari. Evo snijeg kad je pao neki dan ovdje u Zagrebu. Tako da imamo samostansku sarmu, svojevrsni brend, rekao bih, evo, bio sam, čini mi se, i gost upravo u blagoslovljenom teku na Laudato TV-u prije 2 godine. Tada smo nekako pripremali i to se neko isprofiliralo s ove godine kao poprilično dobar proizvod. Pa smo to ostavili, zatim kobasice, zatim medenjake koji su lijepo ukusno pakirani pa je zgodan i kao prigodni dar. I imamo još različite biljne likere. Evo iz naše samostanske kuhinje imamo fratara koji se bave takvim hobijima. Imamo i naše samostansko pivo koje se može također pronaći na našoj adventskoj kućici. Dakle, onako vrlo ukusno pripremljena ponuda, ne preobilna, ne prevelika s jedne strane, a s druge strane opet oplemenjujuća. A sad zapravo cjelokupna pozadina ili cjelokupna priča iza svega toga je puno dublja, puno šira. Da. Radi se naime o akciji Obrok za obrok. Tako je, da. Pokrenuli smo dakle humanitarnu akciju Obrok za obrok. Naime, evo, ta pučka kuhinja, kažem, djeluje od 1995. godine. Ono što je važno istaknuti, što je važno reći, mi u našem djelovanju nismo sami, nismo usamljeni. Zaista brojni i volonteri, brojni dobročinitelji su uključeni svojim djelovanjem i to vrlo aktivnim, zauzetim djelovanjem. Ovdje moram istaknuti i potrebno istaknuti za osjetljivost grada Zagreba od samih početaka. Pomažu naše djelovanje i u ovim trenucima i u ovim teškim vremenima osiguravajući određena financijska sredstva koje bi pomogli naše djelovanje. Zatim tu su različite donacije velikih poduzeća kroz hranu, vrlo konkretne stvari, jer se radi o jednoj velikoj količini hrane koja je potrebna za sam proces proizvodnje obroka. Zatim tu su oni mali donatori, ali velikoga srca, jer svaka kuna je dobro došla. Svi mi znamo koji smo u tome i koji se bavimo i koji radimo u humanitarnog ili karitativnog tipa, koliko zapravo to znači za nekoga ko organizira, koji vodi. Dakle, niti jedna donacija nije premalena niti prevelika, nego onolika koliko treba biti i koliko ljudi mogu dati i daju od srca. I u tom smislu sam zaista zahvalan svakome dobročinitelju koji dadne iskreno i od srca, nesebično i pomaže naše djelovanje. Tako da smo i u tome smislu pokrenuli tu humanitarnu akciju, dakle Obrok za obrok, s kojom evo želimo skrenuti ponajprije pogled na one koji su u potrebi, na tu ranjivu skupinu ljudi koji su socijalno ugroženi, koji su stavljeni nekako na rub, na marginu društva, od kojih onako pomalo i okrećemo glavu, što će Papa Franjo snažno istaknuti, ljude koji su na periferiji, koji su daleko možda i od crkve i od svega ostaloga. Stavljamo naglasak upravo na njih i s njima radimo vrlo aktivno. Znači ne samo zadovoljiti potrebu za glađu ili za žeću, za ono tjelesnom, nego i za onoj duhovnoj dimenziji. A to radimo kroz različite projekte koji nam omogućavaju upravo ovakve humanitarne akcije. Znači skrbiti, pomoći čovjeku koji u nevolji, vratiti mu osmijeh na lice, dostojanstvo one ljudske osobe koje ona zaslužuje kao slika i prilika dragoga Boga. A to nekako zaziru ljudi, općenito od ljudi koji nisu istoga ranga, nego se udaljavaju od njih i ne žele imati s njima posla, jer drugačiji su, možda zaudaraju, možda su neugledni, možda nisu higijenski dovoljno osviješteni, ali nikada ne smijemo zaboraviti u tome siromahu i u toj svakoj osobi prepoznati lice Krista, živoga Boga, koji je prisutan, koji je naš brat, naša sestra, koji se iz različitih razloga i različitih motiva našla u takvoj situaciji da nema i niti ono osnovno. Da. Evo, moram vas pitati, kad govorite o tome kako možda imam tu jednu distancu od ljudi koji nemaju onoliko materijalno možda koliko mi imamo, kada je došla korona, kada je se dogodio onaj strašni potres u Zagrebu, vi u pučkoj kuhinji na Svetom Duhu ste vidjeli da je se možda i ta slika malo promijenila. Broj ljudi je se povećao koji su došli tražiti pomoć i promijenio se profil ljudi, dolaze i obitelji kojima je potrebna pomoć. Nama se evo tu jednostavno unazad par mjeseci, evo uzet ćemo kao referentno razdoblje potres u Zagrebu 22. ožujka, uistinu puno toga promijenilo u samoj pučkoj kuhinji. S jedne strane,
profil korisnika se drastično promijenio, broj korisnika se promijenio. Za ilustraciju, mi smo u ovo doba prošle godine pripremali 300-tinjak obroka i to je bila brojka, odnosno količina namirnica koja je potrebna za jedan obrok. Sada pripremamo 400. Što je povećanje, nisam neki matematičar, ali bih rekao više od 30% ovoga bi to bilo povećanje. Zatim imamo situaciju da se nama javljaju obitelji, nažalost, koji su izgubile posao uslijed ili potresa ili epidemije, koje dolaze zajedno sa djecom. Naravno da ne dozvoljavamo kao fratri da tu budu djeca i da čekaju i da trpe možda nelagodu i sve skupa, nego to je osigurano na način da dođu ili prije ili poslije te redovite podjele, ali dobro znamo, evo moj fratri na osobit način Fravilče, koji je također isto vrlo aktivno uključen, na gledatelji Laudato televizije kako ga poznaju i znaju u to naše djelovanje. Dakle, prisutni su brojne osobe koji dolaze i taj profil se mijenja, nažalost. I sad kako će on završiti s obzirom na tijek ove epidemije i na cjelokupnu situaciju, prema ovim sadašnjim pokazateljima bojim se da će se i dalje povećavati. Da, evo, kako se onda možemo mi uključiti, kako možemo pomoći? Postoji nekoliko načina. Evo, možda tijekom razgovora sam i istaknuo određene modele. Mi djelujemo na način dakle, da nam se može uplatiti ili ona donacija putem žiroračuna koji je tamo. Vrlo rado primamo i fizičke donacije u naturi, znači u hrani. I to mi je nekako simpatično. Prilikom pokretanja ove adventske kućice bio je prilog na nekoj drugoj televiziji i javio mi se direktor jednog poduzeća, neću ovdje spominjati sada, i on je zamolio da ostane anoniman, ali bavi se upravo proizvodnjom jedne namirnice, a to se radi o namirnici graha. Ja sam uzeo za primjer, kažem, rekao, nama je trebalo prije epidemije 35 kg graha za jedan obrok, a sada nam treba 50 kg. I on je osigurao ni manje ni više nego sljedećih 10 obroka u pučkoj kuhinji. Dakle, radi se o donaciji od 500 kg graha. Ja mu od srca i ovim putem javno i zahvaljujem. Bog dragi zna tko je i evo i meni je poznato. I nisu tu uopće bitne. Dakle, puno je tih anonimnih dobročinitelja, donatora koji vrlo rado doniraju, tako da je svaka donacija dobrodošla. Znači, s jedne strane ona, da sumiram, nekakva financijska injekcija koja nam je potrebna u nekoj mjeri. Zatim, s druge strane, tu je mogućnost doniranja u hrani, vrlo konkretnim namirnicama, ali uvijek u dogovoru sa mnom ili sa Fravilčekom, jer u tom datom trenutku najbolje znamo što nam je potrebno, tako da se neke stvari ne gomilaju, a drugih nam možda manjka. Tako da su to načini kako ljudi mogu izvršiti svoju donaciju i također sa treće strane, to isto ističem i naglašavam, također nam je bitna i molitva u svemu ovome. Jedan prelijepi primjer ću navesti. Djelovanje, odnosno rada sa korisnicima naše pučke kuhinje, to je ljeto 2019. godine kada smo po prvi put organizirali ljetovanje za korisnike pučke kuhinje koji se održao u našem samostanu, našem Franjevaca Konventualaca na otoku Cresu, gdje smo proveli sa 35 korisnika pučke kuhinje tjedan dana ljetovanja. Kao ideja, odnosno poslije toga ljetovanja, javila se jedna molitvena zajednica koja i danas djeluje, koja je sastavljena od volontera s jedne strane i od korisnika pučke kuhinje s druge strane. Ona se redovito okuplja na Zagrebačkom kod nas na Svetome Duhu i redovito moli svakoga četvrtka u 11 sati krunicu Blaženoj Djevici Mariji, a prigodice i ja osobno ili neki drugi svećenik koji zajedno sa svojom grupom, sada je to malo zbog tih mjera prilagođeno, ali u onim normalnim okolnostima svećenik koji dođe četvrtkom se uključi, onda zajedno sa tom grupom poslije toga se priključi volontiranju u pučkoj kuhinji. Tako da se ti jedni prelijepi susreti događaju i među volonterima, ali i među korisnicima pučke kuhinje. Da, evo, drago mi je što ste to spomenuli. Drago mi je što ste spomenuli ovaj primjer sa grahom, sa donacijom. Nadam se da će se nakon ove emisije barem netko javiti malo pomoći onoliko koliko može. Kada govorimo o pomoći, kada govorimo o ovom vremenu došašća, Krist jasno kaže: bija gladan i nahraniste me. To govori u jednom dijelu Svetoga pisma koje je izrazito jak, kada odvaja jedne od drugih, koliko znamo. Jesmo li mi svjesni toga danas? Prepoznajemo li mi živoga Boga među onima potrebitima? Pa u svemu, kao svećenik, kao redovnik, kao osoba koja je studirala teologiju, nastojim ovaj svijet, odnosno zbilju našu koja nas okružuje, uvijek promatrati i tim očima, odnosno kroz tu prizmu svjetla vjere. I ova pandemija i sve ove mjere
koje su nam nametnute, koje su stavljene i kojih se pridržavamo i moramo se pridržavati, zapravo nesvjesno su nam stavile i jednu mogućnost, onu teološku dublju koja je važna za naš vjerski život. A naime, radi se o sljedećem. Maknut je pogled sa nebitnoga i usmjeren je na samu bit našega odnosa sa Isusom Kristom, koji se onda očituje i u konkretnoj našoj životnoj stvarnosti prema bližnjemu. Jer puno toga perifernoga se nataložilo u našim životima, što nam je skretalo pogled sa onoga bitnoga, pa i u samom adventu i u samom našem adventskom hodu prema Božiću, a sada smo nekako tu ostavljeni mi, odnosno ja s jedne strane i dragi Bog s druge strane, a sve ovo ostalo maknuto. Bio mi jedan prelijepi primjer koji ću navesti kada su bile redukcije u broju svadbenih uzvanika na svadbenim slavljima, pa se po prvi put nakon dugo vremena možda dogodilo da imamo na svadbama više sudionika na onome što je bitno, a to je slavlje sakramenta ženidbe, a da bi imao puno manje sudionika na onome što je nebitno, a to je svadbena večera. Ja ću se sada tu nadovezati. Jedan svećenik je rekao, ne mogu ga imenovati zato što ne znam, zaboravio sam, rekao je da je korona uspjela ono što ni svećenici nisu. Dakle, sakrament je vratila u crkvu, odnosno vratila je mladence njihovu pažnju na ono što je bitno, na sami sakrament. Evo, vrijeme nam je nažalost isteklo, imamo još toliko toga reći. Započeli smo sa Drive-in kućicom, sa tom originalnom idejom. Htio bih da s njom i završimo. Ne znam, jeste li spomenuli da se na vašem meniju nalazi i nešto za vegetarijance? Tako je, jedno vrlo jednostavno jelo, zapravo iz ovih krajeva, krpice sa zeljem. Bez mesa, bez šunke, evo to ovih dana bilo je upita putem SMS-a ili putem Facebooka, dakle čisto vegetarijansko jelo i prigodno jako i za petak. Evo ja sam danas osobno jeo upravo te krpice sa zeljem kao dio postnog nekakvog menija. Mogu i vegetarijanci naravno jesti i svi oni koji žele kušati. Svakako vas pozivam svaki dan od 16 do 22 sata. Sveti Duh 33, to je prostor ispred Pučke kuhinje. Za one koji ne znaju, to je dio Črnomerca, dakle dio Zagreba, zapadni Zagreb, Sveti Duh, crkva Svetog Antuna, sve pod zaštitom Svetog Antuna, tako da se ne može fulati. Ako dođete malo ranije, tada ćete onda uočiti jedan poprilično dugačak red. To su naši korisnici Pučke kuhinje, oni ručaju u 12 sati, a mi se humanitarno skrbimo i brinemo o njima od 16 sati. Kvaliteta je zagarantirana. Apsolutno. Fra Vladimire, puno hvala na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, evo bio Fra Vladimir Vidović. Dođite na zagrebački Sveti Duh u Drive-in kućicu. Prije kraja emisije slijedi pregled dana. Blagdan Svete Barbare proslavljen je u istoimenoj župi u sklopu bolnice Rebro. Misno slavlje predslavio je župnik velečasni Zdenko Perija, koji je ovim slavljem želio pokazati posebnu duhovnu blizinu oboljelima i medicinskom osoblju koje radi pod velikim pritiskom u ovim vremenima pandemije. Sveukupno liječničko osoblje, medicinsko osoblje i pomoćno osoblje na poseban način najdjelotvornije i najkonkretnije pokazuju ljubav prema Bogu, služeći bolesnom, nemoćnom i umirućem čovjeku. Rekao sam, 2 milijuna pretraga, otprilike statistika godišnje se napravi u ovoj bolnici. Ja ne govorim statistički 2 milijuna pretraga, 2 milijuna dijela ljubavi. Izliveno je, napravljeno, urađeno, posluženo ovdje u raznim oblicima i to sve zbog čovjeka kojega bolesnog, nemoćnog i umirućeg. Bog nalazi nas i On je taj koji hita da nas spasi i njegova je ruka uvijek prva. A mi samo malo otvorimo srce kroz molitvu, kroz iskrenost susrećemo Boga. Ova župa po mnogo čemu je posebna. Naime, tjedno kroz KBC Zagreb prođe od 13 do 15 tisuća ljudi, oko 6,5 tisuća zaposlenih, oko 2 tisuće ležećih pacijenata, uz one koji dolaze na pregled, kontrole i posjete. Mnogi od njih navraćaju u ovu crkvu po duhovnom okripu. To je hram ljubavi i patnje, bolnica i tu ljudi su, od ujutru je crkva otvorena do na večer svakog dana. Ima misa svaki dan u 17:30, prije toga ima krunica, a ljudi dolaze, cijeli dan se mole, prolaznici, eto da kažemo, i ti koji su vezani, njihovi najmiliji za krevet bolnički. Tu dođe i dok čekaju pretrage, dođe i ljudi, pomoliju se,
žive u duhu s Bogom. Molimo nebeski zagovor Svete Barbare za sve bolesnike, umiruće, ali i liječničko osoblje, posebno one koji se bore s epidemijom COVID-19. Fra Juro Šimić imenovan je novim provincijalom Hrvatske kapucinske provincije Svetoga Leopolda Bogdana Mandića. Nakon savjetovanja sa doživotno zavjetovanom braćom hrvatskih kapucina i s pristankom Generalnog vijeća, generalni ministar reda Fra Roberto Genium, zbog pandemije COVID-19 i nemogućnosti održavanja redovitog izbornog kapitula, imenovao je novu upravu te provincije. U skladu s propisom kapucinskih konstitucija, za novog provincijalnog ministra imenovan je Fra Juro Šimić, provincijalni vikar bit će Fra Mijo Šarčević, drugi savjetnik Fra Dejan Lecić, treći savjetnik Fra Branko Lipša i četvrti savjetnik Fra Tomo Ivanko. Novoj upravi provincije mandat započinje 14. prosinca. Podsjetimo, novi provincijal hrvatskih kapucina do sada je obnašao službu gvardijana kapucinskog samostana Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Dubravi. Vijeće za kulturu i znanost Dubrovačke biskupije priredilo je predavanje o slici Madonna della Sedia, koja se čuva u biskupijskoj pinakoteci. Predavanje se održalo u katedrali Gospe Velik u Dubrovniku, a uvodnu riječ uputio je član Vijeća za kulturu i znanost Dubrovačke biskupije Ivan Viđen. Vijeće za kulturu i znanost ovim predavanjem, našim skromnim doprinosom, pridružujemo se obilježavanju 500. obljetnice smrti slavnoga slikara Rafaela. Dodao je kako su u prosincu navršava 90 godina od osnutka biskupijske pinakoteke u Dubrovniku, te je to također jedna mala obljetnica koja se ovim predavanjem obilježava. Nakon uvodnih riječi o tehničkim karakteristikama i stanju slike, govorio je dr. Denis Vokić. Volio bi da primijetite da je na ovoj fotografiji snimljena i Kodakova separacijska karta i tonska karta, znači već se radilo vrlo visokim standardima dokumentacije. Dokumentirani su neki detalji koji pokazuju da je slika bila u vrlo lošem stanju. Vidimo ovdje jednu pukotinu koja ide pokraj, odnosno iznad i pokraj glave Bogorodice. Vidimo da je pri kosom svjetlu kad je snimano, da je cijela slika bila pukla i da je praktično da se svjetlost lomi negdje preko lica malog Isusa pa sve do dna. Doktorica Tanja Trška s Odjela za povijest umjetnosti Filozofskog fakulteta u Zagrebu rekla je nešto više o datiranju slike i velikom umjetniku Rafaelu. Dakle, datacija slike se bazira na srodnim primjerima iz drugog desetljeća 16. stoljeća, kada Rafael zapravo radi cijeli niz Bogorodica, dakle koji su danas u najvećim svjetskim zbirkama, nose različita imena, dakle najčešće su ta imena pridana prema zbirkama u kojima su se nalazili, gdje opet vidimo dakle taj jedan prisan odnos između majke i djeteta. Iako se o samoj slici ne zna mnogo, pa ni kako i na koji način je dospjela u Dubrovnik, i danas, nakon toliko vremena, plijeni pozornost i svjedoči o genijalnosti velikana Rafaela. Kip Svete Barbare, zaštitnice rudara, blagoslovljen je pred tunelom na gradilištu Pelješkog mosta. Kip je blagoslovio župnik Župe Putniković i don Mato Puljić u prisutnosti djelatnika koji rade na probijanju najvećeg tunela na gradilištu. Blagoslovljeni kip postavljen je na ulaz u tunel. Župnik je djelatnicima poželio sretan Božić i Novu godinu uz želje da ih prati zaštita Svete Barbare u njihovom teškom i odgovornom poslu. Na mostu su već prije postavljena 2 anđela, u Komarnoj pod imenom Sveti Duje i u Brijesti pod imenom Sveti Vlaho. Evo, poštovani gledatelji, bilo je to sve u emisiji Izdvojeno. Ostanite dalje uz program Laudato televizije. Želimo vam ugodan ostatak večeri.